Zamislite utrku gdje vozači postižu više od 320 km/h. Na cestama kojima, doslovno, ostatak godine prolaze traktori. Utrku gdje nema šljunčanih izletnih zona, nema ogromnih sigurnosnih zona, nema barijera dizajniranih za apsorpciju udaraca i gdje jedna jedina greška može izazvati višestruki sudar sposoban eliminirati pola startne rešetke u nekoliko sekundi. Sada zamislite da je ovo natjecanje bilo toliko opasno da je nestalo iz međunarodnog kalendara nakon desetljeća nakupljanja tragedija. Najnevjerojatnije je da većina ljubitelja motociklizma nikada nije čula za nju, dok MotoGP, Isle of Man i Macau utrke pune naslovnice. Postoji utrka koju mnogi vozači smatraju čak i strašnijom. Test toliko brz da su ga neki jednostavno nazvali. Utrka gdje fizika uvijek pobjeđuje. I kada otkrijete da se odvija na dionici poznatoj kao Fly in Kilo, savršeno ćete razumjeti zašto. Prije nego počnemo, recite mi u komentarima. Biste li se usudili odvesti samo jedan krug na ovoj stazi ako bi vam platili $1.000.000? Da bismo razumjeli što Ulster Grand Prix čini drugačijim od bilo koje druge utrke na planetu, moramo početi s brojem 136,415 milja na sat. To je apsolutni rekord kruga u cestovnim utrkama, postavljen od strane Petera Hickmana na Ulster Grand Prixu 2019. na BMW, ne na Isle of Manu, ne u Macau. Ovdje, na stazi u Sjevernoj Irskoj za koju većina ljubitelja motociklizma ni ne zna da postoji. I mjesto gdje se ta brzina koncentrira na način koji je gotovo neshvatljiv za bilo kojeg vozača koji dolazi iz svijeta zatvorenih staza je dionica poznata kao Fly in Kilo. To nije poetsko ime, to je doslovan opis. Kilometar ruralne ceste gdje superbikovi postižu svoje maksimalne brzine okruženi stoljetnim drvećem. Kameni zidovi, stupovi i znakovi koji su dio istog krajolika koji biste vidjeli bilo kojeg utorka u godini ako biste vozili tim područjem Sjeverne Irske. Povijest brzine u Dundrovu je priča o stalnom i gotovo neshvatljivom napretku. Godine 1950. Geovduk je postao prvi vozač koji je prešao 100 milja na sat u jednom krugu staze. Godine 1963. Miki El Voda je postigao istu brojku kao da je to minimum. Godine 1984. Jordan Laplograba je već postizao 120 milja na sat. Svaka generacija je dolazila misleći da je granica blizu i svaka generacija ju je probila. Ali Fly in Kilo nije jednostavno duga ravnina. Njegova opasnost proizlazi iz kombinacije tri elementa koja se ne bi pojavila zajedno ni na jednoj modernoj stazi. Prvo, brzina. Motori dolaze na tu dionicu već u punom ubrzanju, bez zona prethodnog zagrijavanja ili bočnih izletnih zona. Drugo, gustoća prepreka na rubovima. Za razliku od dugih ravnina MotoGP, a flankiranih kilometrima sigurnosti, ovdje je okruženje normalne seoske ceste. I treće, ono što slijedi, jer Fly in Kilo ne završava u udobnoj zoni kočenja. Završava u nizu brzih zavoja koji tjeraju vozača da u djelićima sekunde pređe s maksimalnog ubrzanja na hitno kočenje, s utrobom staze Dundro koja čeka s druge strane. Ono što se događa u tom trenutku jedan je od najbrutalnijih fizičkih fenomena u motosportu. Ljudsko tijelo na motociklu koji koči s 300 km na sat podnosi sile usporenja koje vozača guraju naprijed istom silinom kojom ga je ubrzanje guralo unatrag. Vrat, ruke i središnji dio tijela rade u djelićima sekunde kako bi apsorbirali tu energiju bez gubitka kontrole nad upravljanjem. I to se događa dok vozač istovremeno pregovara ulazak u zavoj koji poznaje napamet, ali koji uvijek može donijeti iznenađenje. Mrlja ulja, bočni udar vjetra, nevidljiva rupa. U MotoGP-u, kada nešto pođe po zlu u takvoj situaciji, vozač obično ima 100, 200, na nekim stazama čak 400 metara asfaltnog šljunka da zaustavi motocikl prije nego što dođe do barijere posebno dizajnirane za apsorpciju udarca. U Fly in Kilu ta opcija ne postoji. Cesta završava tamo gdje počinju prepreke. I to ga čini mjestom gdje se razlika između savršenog kruga i ozbiljne nesreće može mjeriti u milimetrima.
Dundro ima nekoliko točaka koje iskusni vozači identificiraju kao najzahtjevnije trenutke kruga, ali postoji jedna koja zauzima posebno mjesto na tom popisu. Slijepi greben koji, pri brzinama većim od 240 km/h, uzrokuje da motocikl napusti tlo. To nije metafora. To je čista fizika. Kada motocikl putuje tom brzinom i asfalt nestane ispod njega jer se cesta penje, a zatim pada brže nego što kotači mogu pratiti. Kontakt s tlom se prekida. Tijekom dijelića sekunde vozač prestaje voziti i postaje nešto slično putniku. Upravljanje ne reagira jer kotači nemaju površinu o koju bi se gurali. Kočnice ne rade jer nema trakcije. Elektroničke kontrole stabilnosti ostaju bez podataka jer sustav ne može očitati što se događa na kotaču koji je u zraku. I sve se to događa dok vozačev već izračunava točnu točku u kojoj će motocikl sletjeti. Kako će ovjes reagirati u tom trenutku i kako upravljač mora biti pozicioniran kako bi motocikl stabilno izašao iz te situacije i mogao nastaviti ubrzavati prema sljedećem zavoju. Inženjering modernog superbika dizajniran je, između ostalog, za upravljanje tim trenucima. Ovjesi rade s posebnim konfiguracijama kako bi apsorbirali udarac slijetanja bez da se prednji kotač odbije prema gore i izazove ono što vozači nazivaju tank slapar. To je oscilirajuće kretanje upravljača koje, pri velikim brzinama, može biti nekontrolirano. Sustavi kontrole ubrzanja imaju specifične načine za otkrivanje kada je stražnji kotač u zraku i automatski smanjuju snagu kako bi spriječili da motor ubrza bez opterećenja i izazove brutalan udarac pri slijetanju. Ali nijedna tehnologija ne eliminira u potpunosti ljudski faktor u tom trenutku. Vozač mora ući u greben s ispravnim položajem, ispravnom brzinom u ispravnoj konfiguraciji motocikla. Greška u bilo kojoj od te tri varijable može pretvoriti kontrolirani skok u situaciju koju nijedan elektronički sustav ne može oporaviti. Fascinantno u ovom aspektu Ulster Grand Prix je ono što otkriva o prirodi hrabrosti u motosportu. Ne govorimo o hrabrosti nekoga tko ne poznaje opasnost. Vozači koji se natječu u Dundrovu točno znaju što se događa na tom grebenu. Proučavali su video zapise, razgovarali s prethodnim vozačima, vozili su tamo na sporijim treninzima i osjetili na vlastitom tijelu što motocikl radi u toj točki. I unatoč tome, kada dođe utrka, otvaraju gas prije grebena potpuno isto, jer znaju da je to ono što zahtijeva vrijeme kruga koje im je potrebno. I ta kombinacija potpunog poznavanja rizika i svjesne odluke da ga preuzmu je ono što definira ove vozače na način koji daleko nadilazi puku instinktivnu hrabrost. Da bismo razumjeli Ulster Grand Prix, moramo poznavati njegovu povijest, a njegova povijest je priča o utrci koja desetljećima nije bila samo važno natjecanje. Bila je dio temeljnog tkiva svjetskog prvenstva u motociklizmu. Ulster Grand Prix prvi put je održan 1922. godine, isprva na stazi dugoj 20,5 milja u Kladiju. Između 1949. i 1971. imao je status utrke svjetskog prvenstva i 1953. godine preseljen je na stazu Dundrod. Istu stazu od 7,4 milje javnih cesta, koju će koristiti tijekom ostatka svoje povijesti. To znači da su isti vozači koje danas divimo kao legende drugačije ere bili obvezni proći kroz Dundrod ako su željeli biti svjetski prvaci. Je O.F. Duke, Mickey Ailbooth, je Acomo Abostini. Imena koja moderni motociklizam proučava u povijesnim knjigama morala su se suočiti s tim irskim cestama, s tim istim kamenim zidovima, s tim istim vjetrom koji bočno puše s Atlantika, kao dio svog posla. I tijekom tih godina, Ulster Grand Prix bio je više od utrke svjetskog prvenstva. Bio je laboratorij. Proizvođači su tamo dolazili sa svojim najnaprednijim prototipovima upravo zato što je priroda staze Dundrod. Sa svojim dugim, brzim zavojima i dionicama s konstantnim ubrzanjem bila idealna za testiranje granica performansi motocikala.
Bitke između marki u Dundrodu imale su izravne posljedice na tehnički razvoj motociklizma 50s and 60s godina. Bilo je to mjesto gdje se inženjering mjerio protiv fizike u svojim najčišćim terminima. Ali isti razlog koji je Ulster Grand Prix činio tako vrijednim kao ispitni poligon bio je onaj koji je na kraju generirao neizbježan sukob. Motori su se razvijali brzinom koju ceste nisu mogle pratiti. Svake godine motori su bili snažniji, ovjesi precizniji, gume agresivnije, a staza Dundrod ostala je ista stabla, isti zidovi, iste kuće uz stazu. Došao je trenutak kada je kombinacija brzina koje su motocikli postizali i potpuna odsutnost sigurnosne infrastrukture generirala razinu rizika koju je FIM na kraju smatrao nespojivom sa svjetskim prvenstvom. Ulster Grand Prix izgubio je status utrke svjetskog prvenstva 1971 godine. Zanimljivo je što se dogodilo nakon toga. Jer za razliku od drugih utrka koje su jednostavno nestale kada su izgubile institucionalnu podršku, Ulster Grand Prix je nastavio je evoluirati. I bez obveze poštivanja sigurnosnih standarda svjetskog prvenstva ostao je točno ono što je uvijek bio. Utrka na otvorenoj cesti. Brza, visceralna, bez sigurnosne mreže. I nekako, upravo zbog toga, nastavio je privlačiti najbolje vozače svijeta cestovnih utrka. Ako postoji čovjek koji definira Ulster Grand Prix iznad bilo kojeg drugog, to ime je Joy Dunlop. Ne zato što je najpoznatiji u medijskom smislu, ne zato što je postojao tim za odnose s javnošću koji je gradio njegov imidž, nego zato što su brojevi koje je akumulirao u Dundrow tijekom 20 uzastopnih godina drugačije prirode od svega ostalog što poznajemo u ovom sportu. Joy Dunlop, rođen u Ballimoneyu, osvojio je ukupno 48 utrka na stazi Dundrod, uključujući 24 pobjede na samom Ulster Grand Prixu s prvom pobjedom 1979. i posljednjom 1999. godine. 20 godina dominacije na istoj stazi, u različitim kategorijama, s različitim motociklima, protiv različitih generacija rivala. To nije jednostavno sportski rekord, to je gotovo osobni odnos između čovjeka i komada ceste. Ono što je Dunlopa činilo drugačijim u Dundrowu nije bila samo brzina. Bilo je to znanje. Godine 1984. bio je prvi vozač koji je završio krug staze brzinom od 120 milja na sat. Ali ono čega su se njegovi rivali najviše sjećali nije bilo da je bio najbrži na dionicama velike brzine. Bilo je to da nikada nije griješio na mjestima gdje su drugi griješili. Imao je takvu memoriju staze koja se gradi samo godinama i godinama vožnje, s akumuliranim znanjem tisuća krugova koje su mu omogućavale da predvidi što će motocikl učiniti prije nego što se to dogodi. Dunlop nije bio proizvod modernog sportskog sustava. Nije imao tim za analizu podataka, niti inženjere performansi, niti mentalne trenere. Bio je mehaničar motocikala iz Ballimoneya, koji je također bio najbolji cestovni vozač svoje generacije. Ta kombinacija običnog čovjeka i izvanrednog talenta pretvorila ga je u figuru koja nadilazi sport. Dionica poznata kao Gwyn May na stazi Dundrod preimenovana je u Joyce Gwyn May u njegovu čast. Priznanje koje je obično rezervirano samo za najveće ikone neke discipline. Njegova posljednja pobjeda na Ulster Grand Prixu stigla je 1999. godine u epskoj utrci Superbikova u kojoj je nadmašio Davida Jeferiusa. Nakon te pobjede, Honda mu je poklonila RC45 s kojom je pobjedio, a Dan Laplac ju je objesio sa stropa svog bara u Ballimoneyu kao uspomenu za svoje stalne mušterije. Manje od godinu dana kasnije, uzeo je taj isti motocikl sa svog stropa kako bi se natjecao na maloj utrci u Tallinnu, Estonija. 2. srpnja 2000. godine, u dobi od 48 godina, poginuo je u nesreći tijekom utrke od 125 kubičnih centimetara. Priča o Joy Dunlopu i Ulster Grand Prixu nema sretan kraj. Ali ima jednu istinu koju vozači koji poznaju ovu utrku stalno ponavljaju: nitko ne dominira Dundrodom zauvijek. Staza uvijek na kraju podsjeti svakoga tko ima zadnju riječ. Ulster Grand Prix je službeno najbrža cestovna utrka na svijetu. To nije marketinški slogan. To je tehnička klasifikacija temeljena na prosječnoj brzini kruga, koja je u svom posljednjem izdanju 2019. godine nadmašila sve prethodno zabilježeno u bilo kojoj utrci održanoj
održanoj na otvorenoj cesti. Apsolutni rekord kruga u bilo kojoj cestovnoj utrci na svijetu pripada Peteru Hickmanu s 136,415 milja na sat koje je zabilježio na Ulster Grand Prixu 2019. godine. Ali ta razlika ima i drugu stranu. Jer biti najbrža utrka na svijetu na otvorenoj cesti znači i biti utrka gdje su posljedice pogreške pri maksimalnoj brzini najozbiljnije. Ne postoji matematička formula koja povezuje brzinu s vjerojatnošću ozbiljne nesreće, ali vozači koji su se godinama natjecali u Dundrow poznaju odgovor visceralno. Kada nešto pođe po zlu pri tim brzinama i bez infrastrukture moderne staze, rezultat rijetko je pad niskog intenziteta. Povijest Ulster Grand Prixa obilježena je tragedijama koje su potresle svijet cestovnih utrka u vrlo specifičnim trenucima. Ono što je posebno teško kada se pogleda popis žrtava je da iskustvo ne štiti. Gledajući prvih 12 klasificiranih na poznatoj utrci Superbajka Ulster Grand Prixa 1999. godine, 5 njih više nije s nama. David Jeferius je poginuo na treninzima TT, a 2003. godine. Gary Dines, Adrian McFarland i Ian Donan poginuli su u nesrećama u kasnijim godinama. Vozači koji su akumulirali desetljeća iskustva u cestovnim utrkama, koji su poznavali rizik bolje od ikoga, koji su odvozili stotine krugova na najopasnijim stazama svijeta. To je upravo ono što čini tako teškom raspravu o tome trebaju li utrke poput Ulster Grand Prixa postojati. Nema jednostavnog odgovora. Branitelji utrke tvrde da cestovni motociklizam predstavlja tradiciju dugu gotovo 100 godina, da vozači sudjeluju dobrovoljno i s punim znanjem o riziku, te da bi eliminacija tih utrka izbrisala temeljni dio povijesti motosporta. Kritičari ističu da postoje razine rizika koje nijedan sport ne može opravdati neovisno o tradiciji ili dobrovoljnosti. I u središtu te rasprave je pitanje na koje nitko ne može sa sigurnošću odgovoriti, u kojoj točki poštovanje ljudske hrabrosti postaje suučesništvo u nečemu što se može izbjeći. Ono što je sigurno je da je ta napetost oduvijek dio identiteta Ulster Grand Prixa i da su sami vozači sa svim dostupnim informacijama i dalje birali pojavljivati se u Dundrow iz godine u godinu. Posljednje izdanje Ulster Grand Prixa bilo je 2019. godine i nije bilo obično izdanje. Peter Hickman je osvojio 7 utrka u tom posljednjem izdanju, uspostavljajući Dundrod kao službenu pozornicu najbržeg kruga u povijesti cestovnih utrka. Bio je to tip kraja koji nitko nije planirao, ali koji, gledano u perspektivi, teško da je mogao biti reprezentativniji za ono što je Ulster Grand Prix značio. Ono što je uslijedilo nije bila sportska odluka. Bila je to konfluencija nekoliko problema koji su se godinama nakupljali ispod površine. Dundrood and District Club, organizacija koja je desetljećima upravljala događajem, bila je predmet naloga za likvidaciju 2020. godine nakon što je akumulirala dugove blizu 300.000 funti sterlinga. Pandemija je stigla u najgorem mogućem trenutku, ali financijski problemi su već postojali prije nego što je itko čuo za COVID-19. Utrka je otkazana 2020. i 2021. zbog pandemije. Ali kada se svijet vratio u normalu, Ulster Grand Prix se nije vratio s njim. Problemi s osiguranjem, nedostatak javnog financiranja i likvidacija organizacijskog kluba stvorili su čvor koji nijedno djelomično rješenje nije uspjelo razriješiti od tada. Bilo je pokušaja spašavanja. Vladin paket financiranja od 800.000 funti bio je načelno odobren kako bi se pod istom organizacijskom strukturom okupili Ulster Grand Prix i Northwest 200, ali Tourism nije povukao svoju podršku i plan se raspao. Grupa koju su činili bivši direktor Northwest 200 i bivši vozač Philip M.C. Cullen pokušala je oživjeti utrku za 2022. i 2023. godinu, ali ni ona nije uspjela prevladati prepreke osiguranja i financiranja. Međutim, krajem 2025. godine pojavio se novi znak života. Dundrodan District Motorsay Club objavio je planove za pokušaj vraćanja Ulster Grand Prixa u kalendar 2021. godine, uz podršku nekoliko vladinih i sportskih tijela Sjeverne Irske. To nije sigurnost, to je obećanje. U svijetu cestovnih utrka. Obećanja ponekad traju godinama da se ispune ili se nikada ne ispune. Ono što slučaj Ulster Grand Prix
teorija ilustrira na način koji nijedan govor ne bi mogao, je središnji paradoks cestovnih utrka u 21. stoljeću. S jedne strane, to su događaji koji generiraju lojalnost i strast koju malo sportova u svijetu može parirati. S druge strane, to su krhke organizacije, ovisne o volonterima, javnim subvencijama i osiguranjima koja su svake godine sve teža i skuplja za dobivanje. Moderni motociklizam napreduje prema sve sigurnijim stazama, prema sve zahtjevnijim protokolima, prema okruženju gdje se rizik kvantificira i upravlja alatima koji bi prije 20 godina izgledali kao znanstvena fantastika. A cestovne utrke ostaju u tom međuprostoru previše ukorijenjene u tradiciji da bi jednostavno nestale, previše skupe i nepredvidive da bi preživjele bez institucionalne podrške koju moderni sustav nije uvijek spreman dati. U međuvremenu, staza Dundrod je još uvijek tamo, iste ceste, isti zidovi, isti flying kilo, čekajući da netko pronađe način da ih ponovno zatvori jednog kolovoškog popodneva i vidi koju brzinu je sposobna postići sljedeća generacija vozača koja odluči da se isplati pokušati. Većina ljubitelja poznaje MotoGP, mnogi poznaju Isle of Man, ali vrlo malo ih je čulo za ovu utrku. I možda je to upravo ono što je čini tako fascinantnom. Predstavlja drugačiju eru motociklizma. Eru gdje je brzina bila važnija od bilo čega drugog, gdje su ceste bile staze i gdje su vozači prihvaćali rizike koje je danas nemoguće zamisliti. Osobno, mislim da je ta mješavina hrabrosti, vještine i ludosti ono što ovo natjecanje čini jednom od najnevjerojatnijih priča u motosportu. Ne zato što je savršena, ne zato što je sigurna, nego zato što nas podsjeća koliko su neki ljudi spremni ići da bi bili najbrži. I dok god postoje vozači sposobni suočiti se s tim cestama, njegova legenda će živjeti. Sada želim znati vaše mišljenje. Mislite li da bi tako opasne utrke trebale i dalje postojati ili bi se trebalo držati sigurnih staza?